Maštovite maske, puno plesa, odlična glazba i obilje dobre zabave. Ništa to nije novo za maškarani centar Kastav, koji već godinama privlači ljubitelje pusta i pusnega šušura iz Kastva, okolice, ali i inozemstva. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Ja sam Iva Pavletić-Crnić, a vi gledate prvu televiziju Kastav. Maškarano ludilo preuzelo je svih 1200 četvornih metara boćarskog doma Slavko Stanić tijekom 3 pusne subote u siječnju. Zahuktali su se tanci ovdje u maškaranom centru Kastav. Recite nam, Oleg, kako ste zadovoljni? Ja sam više nego zadovoljan. Evo, stvarno je čuda ljudi. Prihaju od svakuda, svi su zadovoljni, ovo moram reći gluho doba leta, napokon nešto da je živo da se dogaja i da se ljudi malo raspusteju, opusteju da i uživaju. Dom svake subote puca po šavovima. Otkud sve vaši posjetitelji dolaze? Ljudi prihaju od sveh strane. Mislim, najveći je Kastav, Matu i okolica, to je Primorsko-goranska, ali evo, danas ima iz Istre kurijere, ima iz Slovenije, evo, čak ima ljudi neki iz Zadra, iz Zagreba, evo, baš iz raznih destinacija prihaju svemu, ja. Dijele se i nagrade za najbolju masku. Moram pohvaliti svi naši sponzori, znači svi naši ugostitelji, saloni i razne ostale firme iz cijelega naša kraja koji sudjeluju tu i daju nam stvarno onako lepe nagrade, nam daju da moramo nagraditi najbolje i najlepše maske. Ovo je drugi, a druge subote na rasporedu je još jedan posljednji maškarani tanac. Ovo leto je jako kratak pust, znači drugu subotu prihaju nam Gustav iz Istre i ansambl naš, znači ansambl Direkt iz Slovenije. Mauro Staraje jedan je od izvođača već godinama zadužen za dobru glazbu u maškaranom centru Kastav. Mauro, recite nam kakav je osjećaj nastupati ovdje? Svake godine sve bolji. Čim sam tu dobro je. Znate kako reću, najveće maškare na cijelom svijetu. Ovo je jedan poseban kraj. Ko nije to probao, mora doći probati. Dok su maškare svake subote, ovdje je ludilo. Kakva je to veza između Kastva i pusta? Kastav je nekad bio glavni grad Istre i Kastav je pravi grad. I sve ovo je kastavština. U kastavštini se od pravijeka govori čakavski dijalekt. I mislim da je najveće zadovoljstvo mene kao izvođača koji se izuzetno borim za to da nam se dijalekt održi, vidjeti mlade ljude koji na našem dijalektu pjevaju s nama i dolaze u ovakvom broju. Onda znam da me ni strah da će se to zatrti. Tanci su ipak samo jedan dio pusnog programa u Kastvu. Gospodine Brusić, što ste sve ove godine isplanirali? Osim ovog maškaranog centra Kastav, koji je zapravo onako jedna luda zabava, baš pustni pakal. Mi imamo i puno drugih događanja, onih tradicionalnih događanja. Počelo je sve na Antonju, kad se zatulilo Antonjski rog i tada su došli kod nas pod ložu naši pustni odbori od Jurčić, od Rubeši, od Spinčić i od Trinaestić koji su predstavili svoj pusti. Naš gradonačelnik predao je ključ grada pustnom gradonačelniku. Ove godine je to Zoran Ravnić iz pustnog odbora Trinaestići i krenulo je pustno ludilo. Bilo je svega, imali smo već i zabava, danas smo dočekali frlanski zvončari. Imat ćemo 10.2. ribarsku feštu u Trinaestić. I 12.2. na pustni ponedjeljak nam dolaze halubajci koji dolaze pred grad, na trg Matka Laginje. 2 dana nakon toga palimo pusta, važiganje pusta, pul Jurčić i pul Rubeši i u principu veselimo se, lepo na nje. A da je zaista tako, potvrđuju i vesele maškare kojima je ovo pusno vreme najvažnije doba godine i koje uživaju u svakom trenutku bogatog kastavskog maškaranog programa.